Ova zastava što stoji za mene, Republika, i ja sam utkao sebe u tu zastavu i onu himnu. Znači, osjećam se ponosnim time, ali sam i ponosan, jer kada sam bio dole, nije bilo ni zastave ni himne. Danas imamo i zastavu, i himnu, i državu, i predsjednika. Onako kako je želeo, tako je i isprećeno. Uz zvuke himne Marš na Drinu.